Pod imenom Titraj kruga u Hrvatskoj matici iseljenika održano je intermedijalno predstavljanje kulturnih dostignuća hrvatskih stvaralaca u Republici Sloveniji i Republici Makedoniji. Izložba je zamišljena kao intermedijalna kompozicija u kojoj se kontrapunktiraju tematski kompleksi dvodimenzionalne fotografije sa trodimenzionalnošću skulpture te bezvremenosti zapisane riječi pjesnika koja ponekad bude obojana glazbom. Imamo kipare, imamo pjesnike, imamo klape i imamo vrhunsku izložbu umjetničke fotografije. I sve to su organizirali naši iseljenici, dakle konkretno Hrvatsko kulturno društvo iz Maribora, društvo koje živi već 29 godina i koje kroz razne sadržaje zastupa, provodi i proklamira hrvatski duh, oplemenjujući ga kroz umjetnost. Poleti Kalebe ime je zbirke pjesama pučkog pjesnika Stipe Cvitana, umirovljenog kapetana koji je na more života isplovio početkom prošlog stoljeća u Tribunju, a naposljetku spustio sidro u slovenskom Portorožu. Predstavljanje zbirke je u pjesnikovo ime vodio književnik Đuro Vidmarović. U matici izložena su i dijela akademskog kipara i slikara Marijana Mirta, koji živi i kulturno djeluje u Mariboru. On naglašava kako u svom radu upotrebljava otpadne materijale koje reciklira te im na taj način daje nova krila. Ovdje možete vidjeti dio produkcije koju sam napravio 2016. i 2017. dakle prošle i ove godine. To su biti skulpture iz ciklusa Ikarus i Parsifal. U biti tema je kao na vides neka starogrčka, ali u biti želio sam pokazati kako starogrčka mitologija koju je pisao čovjek iz onih dana u biti i dalje još živa. Kalamota dalje od svjetlosti. Ime je fotografskog opusa Vlahe Branđolice, umjetnika koji je djetinjstvo proveo na Koločepu, a živi i djeluje u glavnom gradu Makedonije Skoplju. Fotografije su crno-bijele, a prikazuju obale Koločepa, ponajljepšeg otoka iz Elafidskog arhipelaga pred Dubrovnikom. Cijeli opus izložbenih fotografija autor je poklonio Hrvatskoj matici iseljenika. Ove fotografije u sebi sadrže jedan tako specifični energetski imprint naše prelijepe i uvijek voljene Dalmacije i ovog čudesnog kutka Dalmacije koji se zove Kalamota, tako ga mi popularno zovemo. To je Koločep, inače dio Elafidskog arhipelaga. Inspiracija je došla sama po sebi. Znate, ta energija jednom upijena, ta prekrasna energija svih tih čudesnih formi koje su ovdje prikazane u ovim dijelima, jednostavno mora negdje da ispliva. Ova intermedijalna izložba dokaz je kako Hrvati koji žive izvan matične domovine istinski vole i poštuju svoju rodnu grudu. A titraj ovog događaja treba poslužiti osvještavanju pluralizma mišljenja kao pokušaj cijeljenja rane na nacionalnom biću domovine nam Hrvatske.